stati prije ulaza u Crnu rijeku jedne. Gdje se ulazi? Vamo je negdje. Eno ulaza u Crnu rijeku. Dobro, tu je sad treba stati gdje se može njih snimiti. Doktore! Kad ti dam ruku mora nić dalje. Tako je, ovo je socijalni kontakt. Jebi da dobija skoro on. Može, važi. Moram ga nasaditi, neđe jebem ti mlijeko. Ništa. Može, može. Ajde, požuri da pokaziva jebem ti mlijeko. Ajde, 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 ajde.
utekli. Su utekli, daš? Pobjegli ste i došli, evo. Nema šta, gotovo. A bilo je malo je bilo. Bilo u 2, gotovo je, ništa, gotovo. Pobjegli ste. Neka kad se ljudi trudili, neka dobro. Pobjegli. Znaš kako su vježbali? Zavezali se za stablo i na mrtvoj rici. Ja. Polako, polako.